druga Petrova. I danas mi ćemo savršiti ove propovjed koje sam počeo prije 3 tjedna. Ovo je 3. put. I biti iskren, ja sam spreman da idem dalje za nešto novo, ali ja mislim da ovo je jako važno i zbog toga sam želio savršiti ove propovjed. Ja ću ponoviti malo da vi koji niste bili ove drugi 2 tjedna, da možete razumjeti o vezi što mi govorimo. I najvjerovatno, ako vi ste poput meni, najvjerovatno vi koji ste bili ovdje ne sjećaš što je bio tema prije 2 tjedna. Ponekad ja ne sjećam koja je tema prije 2 tjedna. Ali mogu reći, ja ne sjećam što sam jeo prije 2 tjedna. Ne znam ako vi. Ali znam da sam jeo. Razumijete? To je isto Božje hranu. Ja ne uvijek sjećam što sam jeo, ali znam da sam dobio nešto. To je ok ako ne sjećaš što smo propovjedali. Najbitno da vi možete sjetiti da ste jeli nešto. Druga Petrova, poglavlje 1, to je strana 279 u ovom Novom Zavjetu. Druga Petrova 1, i molim vas ustanite sa mnom i čitat ćemo stihovi 3 do 9. Biblija kaže, može sti 2 isto. Milost vam se i mir umnožili kroz poznaju Boga i Isusa Gospodina našega. Pošto nam je njegova božanska snaga podarila sve što je potrebno za život i pobožnost kroz spoznaje onoga koje nas je pozvao na slavu i krepost, po kojima su nam darovana vrlo velika i dragocjena obećanja, da po njima postanete sudionici božanskih naravi, jer ste umakli pokvarenosti koje je u svijetu zbog požude. I stoga svojom revnošću prionite. Pridodate svoje vjeri krepost, a kreposti znanje, a znanju uzdržljivost, a uzdržljivosti strpljivost, a strpljivosti pobožnost, a pobožnosti bratoljublje, a bratoljublju ljubav. Jer ako je to u vama i obmnožava se, ne ostavlja vas ni bezposlenima, ni bezplodnima u spoznaji Gospodina našega Isusa Krista. Pomolimo se. Gospodine, ja trebam Tvoj pomoć ovo jutro. Ja znam, Gospodine, da ja sam ništa i Ti si sve. Gospodine, hvala Ti da si mi naučio neki stvari ovaj tjedan. Gospodine, ja želim biti blizu Tebe i molim Te, ispuni mi Duhom Svetim. Ja nemam moć niti snaga od sebe da mogu propovjedati Tvoju riječ. I Ti znaš još teži kad propovjedam na hrvatskom. Ali Gospodine, ja vjerujem da Bog je stvaran. Ja vjerujem da Bog je moćan. I gdje sam slab, Bog može biti moćan. I molim Te, Gospodine, govori kroz mene, ispuni mi Duhom Svetim i pomogni mi na hrvatskom jeziku. I Gospodine, molim Te, blagosloviš Tvoje ljude koji su ovdje. I sve molim se u Isusovo ime. Amen. Molim vas, sjednite. Ja sam počeo ove propovjed koji se zove Božji recept za svakog kršćanina. Bog ima recept za nas kako mi možemo imati dobar život. Bog ima recept za nas kako mi možemo živjeti po Božji blagoslovi. Bog je dao 10 zapovjedi i zapovjed za nas. To je dobro. Ja nisam protiv taj Božji zakon, zato što ja znam, ako ja želim biti blagoslovljen, ja moram živjeti onako kako Bog želi. I Bog je rekao kroz Biblije kako ja trebam živjeti i kako vi trebate živjeti. I ako želiš radost, ako želimo radost i sreću u našim kršćanskim životima, onda moramo slijediti Božji recept za naše živote. To je vrlo jasno, vrlo jednostavno, ali nažalost previše puta mi ne činimo ono što Bog kaže.
I onda nemamo radost, nemamo sreću, nemamo mir i Bog nije kriv, mi smo krivi. Mi u neki dio u našem životu mi nismo činili ono što Bog je rekao i zbog toga smo izgubili taj blagoslovi. Ali imam dobru vijest za vas, Bog je milosrdan, Bog je milostiv, Bog je dobar i Bog može podigni nas i dati nam još jedan šansu da idem dalje s njim i da radim za njega i činim nešto za njega i on je dao nam recept za naš život. I ako želiš radost, ako želiš sreću, onda trebaš živjeti pod njegov plan i ne tvoj plan. Trebaš živjeti pod njegov plan i ne svjetski plan. Ovaj svijet ima plan, đavo ima plan, ali Bog ima plan i ako ti želiš radost i sreću, onda trebaš živjeti po Božje recept za svakog kršćanina. I u ovom tekstu koji smo čitali, mi možemo naći Božje recept za nas. I već sam počeli ove stvar, ja sam rekao ja vjerujem da ako slijedim Božji recept za moj život, onda će moj kršćanski život biti bolje i plodosniji. Moramo biti više radost, sreću i tako dalje. I za našu poruku danas želim vam pokazati iz Biblije Božji recept za svakog kršćanina. Ja već sam dao prvi 5 stvari. Ja želim samo čitati. Prvi sastojak je vjera. Pogledajte stih 5. Biblija kaže, i stoga svojom revnošću prionite pridodati svoje vjeri krepost. Vidite, sve će početi s vjerom. Morate početi s vjerom. To znači prvi sastojak je vjera. Trebamo vjeru u Božju riječ. Ja moram vjerovati da Biblija je istinu. Ja moram vjerovati da Bog ima odgovori unutra. Bog ima recept za meni. Bog ima plan za meni. Bog zna više nego ja. Danas u Čakovcu ja ću govoriti ove mlađi i drugi koji će doći da Bog je pametniji nego nas. I to je istina. Bog zna više nego mi znamo. I ako mi činimo ono što On želi, život će biti bolje. Problem previše puta mi živimo onako kako mi želimo, ne kako Bog želi. I onda imamo više probleme. To znači trebamo vjeru u Božju riječ. Isto tako trebamo vjeru u Sina Božjega. Bog ima sin koji se zove Isus Krist. Kako mogu objasniti? Isus jedini način za spasenje. Drži svoje mjesto ovdje, ok? I pogledati Ivan 14. Ja želim biti jasno. Nadam se mogu biti. Evanđelje po Ivanu, to je strana 130. Stih 1. Poglavlje 14. Stih 1. Ok? Molim vas, slušate. Biblija kaže, neka se ne uznemiruje srce vaše. Vjerujte u Boga i u mene vjerujte. U domu Oca moga ima mnogo prebivališta. Da nije tako, rekao bi vam, idem vam pripraviti mjesto. Vi razumijete da Isus govori. Ne? Isus govori. Stih 3. I kad odem, te vam pripravim mjesto, opet ću doći i uzeti vas k sebi, da i vi budete gdje sam ja. A kamo ja idem, znate, i put znate. Toma mu je rekao, Gospodine, ne znamo kamo ideš i kako možemo znati put. Sad slušaš, ovo je vrlo važno. Isus mu je odgovorio, ja sam put, istina i život. Nitko ne dolazi k Otcu osim po meni. Vidite? Ok? Sada, kako čovjek može biti spašen? Kako čovjek može ići u nebo?
Isus mu je odgovorio, ja sam put, ja sam istina, ja sam život. Amen. Nitko, ja još učim hrvatski, ok? Ali mislim da nitko znači nitko. Ne? Nitko, ne? Ok? Ne. Da, jel da? To znači to, ne? Nitko. Nitko znači nitko. Niti jedan čovjek, nitko. Niti jedan žena, nitko. Niti jedan dijete, nitko. Nitko ne dolazi k Otcu osim po meni. Ok? Svi razumijete? Ok, sada, slušaš. Imamo crkva u Hrvatskoj. Svugdje. Ljudi idu tamo. Možda cijeli život. Oni su, vi znate koje crkva govorim. Ako ne, ja mogu reći katolička crkva. Ok? Katolička crkva. Svugdje oko nas. Oni kažu tamo. Trebaš se moliti Mariju. Oni kaže. Trebaš činiti dobra djela. Za spasenje. Moraš uzmi sakramenta. Taj kruh i vino za spasenju. Oni kaže da vi morate živjeti u neki dobro način da Bog će dopustiti tebi u nebo jedan dan. Mora biti dobro katolik. Ja znam to je teško, ali ja moram biti vrlo jasno. Možda neki od vas će biti lud, ali gotovo je da vi ne možete razumjeti da Isus Krist je rekao još jedan put, ja sam put, istina i život, nitko ne dolazi k Otcu osim po meni. To znači, on nije rekao nitko ne dolazi k Otcu osim po Mariji. Ne govori to. Nitko ne dolazi k Otcu osim po dobrim djelima, po krštenje, po sakramente, po meni. Isus. Jedini način da čovjek može ići k Bogu, k Otcu, Isus. Amen. Amen. On je istina, on je put, on je život. Nitko ne dolazi k Otcu osim po meni. To znači, neki stara žena, dobra žena, ona ima dobra djela. Ona vidi neki siromašan čovjek, ona će plakati. I ona misli, ja ću ići k Bogu jedan dan, ja sam dobra. Imam dobro srcu. Što Isus je rekao? Nitko ne dolazi k Otcu osim po meni. Nitko. Ja znam da to je teško, ali što Isus je to rekao, ne ja, ne Johnny. On je rekao to, ne ja. On govori istinu ili on je lažljivac? Ja vjerujem da on govori istinu. Nitko. Ne kaže, nitko ne dolazi k Otcu osim po baptističke crkve. Ne govori to. Ne, naša crkva ne može spasiti niti jedan čovjek. Isus Krist, jedini spasitelj. Zašto Sam i Matej, Joshua i ja i Scott i vi drugi ide van i drži ove znakovi koji kaže Isus Krist spašava? Zašto? Zato što vjerujemo da Isus govori istinu i jedini način da Hrvati može ići k Bogu jedan dan je po Isusu Kristu. Ne po katoličku crkvu, ne po baptističku crkvu, ne po dobro djela, ne po sakramente. Jedini po Isus Krist. Jedini način da čovjek može biti spašen. Nitko. Ok? Slušaš, molim te. Ako čovjek misli da Isus plus Marija, Isus plus dobra djela, on nije rekao to. Isus plus krštenje, Isus plus bilo kaj, bilo što, pardon. Nitko. Osim po meni. Po meni. Nema drugi način. Sada, pogledajte, molim vas, Otkrivenje. Never gonna finish the sermon. Otkrivenje. Poglavlje 20. To je strana 305. 14. 305. 14. Ima neki Hrvat koji može pročitati ove stih koji želite?
Može Vesna, molim te. 14 i 15, molim A vas. smrt i pakao bili su bačeni u jezero ognjeno. To je druga smrt. I svaki koji se nije našao zapisan u knjizi života bio je bačen u jezero ognjeno. Amen. Što se dogodilo ove ljudi koji ne ide po Isusu Kristu? Pakao. Ako ne ide k Otcu, nema drugi mjesto gdje oni koji nisu tako loše ide. Ne. Ako ne ide po Isusu Kristu, Biblija vrlo jasno govori da postoji mjesto koje se zove ognjeno jezero. Ja vjerujem što Biblija kaže da postoji vatra tamo, mukama tamo. Vi mislite, a Bog nije tako. Ne, to je tvoj Bog, nije Bog u Bibliji. Bog u Bibliji kaže da postoji pakao i ima ognjeno jezero. I Biblija kaže to je mjesto gdje crn neće umreti. Gdje crn neće umreti. Crno? Crf, thank you, crf. Neće umreti. To je mjesto mukama i skrbet zubi i tako dalje. I Bog ne želi da ni... What's the verse in Peter, not willing any should perish? 2 Peter? Prva Petrova poglavlje 3. Yeah, I think that's right. Ne. Somebody give me a help here with an English Bible. Prva Petrova, mislim da poglavlje 3. Maybe it's 2 Peter 3. Yeah, 2 Peter. Yeah, druga Petrova, strana 281. Da. Okay. Sti 9. Poglavlje 3, sti 9. Ima neki koji može to pročitati? Lakše za meni. Marina može? Marina? Nije Gospodin spor s obećanjem, kako što neki smatraju sporošću, nego je strpljiv prema nama, jer ne želi da tko propadne, nego da svi dođu smijeni pokajanje. Amen. On želi da svi pokajanje, ne? Da dođe pokajanje. Zašto? Zato što Bog zna da postoji jezero ognjeno. I on ne želi niti jedan Hrvat, niti jedan Amerikanac, niti jedan... A ja sam bio u Mađarsku ovaj tjedan. I znaš koji jezik mi ćemo govoriti u nebo? Ja sam učio tamo. Mađari. Mađarski. Znaš zašto? Treba vječnost da uči taj jezik. Trebaš cijeli vječnost da uči taj jezik. Ok, to nije dobro sad. Ne trebam govoriti o tome, ali to je pripada. Ali znaš kaj? Bog zna da postoji ognjeno jezero. Zašto on nije voljen da niti jedan čovjek ide tamo? Zato što on zna da to je stvarno mjesto i on ne želi da neki ovdje ili ove koje vozi preko crkve, on ne želi da oni ide tamo. I zbog toga on je poslao svoga sina Isusa Krista i je umro na križu i Biblija kaže jer je plaća za grijeh je smrt, a dar Božji je život vječni po Isusu Kristu, Gospodinu našemu. Rimanima 5:8 kaže, ali Bog pokazuje svoj ljubav prema nama tako što mi smo bili grešnici, Krist umro za nas. Zašto? Zato što Bog ne želi nitko da ide u pakao. On želi svaki čovjek doći k njemu. Spasenje jedini u Isusu Kristu, po Isusu Krista. Ne postoji drugi spasenje. Nema plan B. Znaš kad ja činim nešto i uvijek možda, ne znam ako taj plan će raditi, ja uvijek imam plan B. Ne znam ako vi u Hrvatskoj to čini. Ima plan A, plan B, ponekad ima plan Ž ili nešto tako, ne znam. Ima puno planovi, ne? Zato što možda taj prvi plan neće funkcionirati kako mi mislimo. Bog nema drugi plan. On ima jedan plan, plan A. Ali hvala Bogu, njegov plan je dovoljno, dosta, dobro plan. Isus Krist je umro i platio za naše grehe. I sad, molim vas, pogledajte Efežanima, poglavlje 2. Efežanima, poglavlje 2. Biblija kaže sti 8, strana 228, poglavlje 2, sti 8, Biblija kaže, jer milošću ste spašeni po vjeri i to nije od vas, to je Božji dar. Amen. Ne po djelima, Amen. da se netko ne bi
hvali Isao. Znaš kad ja idem u nebo, ja ne bi mogao reći, Bog, hvala ti da Isus je umro za mene, ali ja sam činio dosta dobre stvari, ne? Jel da? Kaže, ne po dijelima da se netko ne bi hvalisao. Kad ja idem u nebo, ja ću pasti pred njega i kaže, hvala ti. Ja sam grešnik, bio sam grešnik. Ja sam bio protiv tvoj zakon. Ja nisam držao tvoj zakon. Hvala ti da ti si poslao svog sina i da on je umro za mene. Jedini način. Isus je rekao, ja sam put, istina i život. Nitko ne dolazi k Otcu osim po meni. I sad molim vas pogledati poslanica Rimljanima. Ja neću završiti ove propovjed, zboravimo o tome sad. Rimljanima, poglavlje 5, to je strana 183. 183, poglavlje 5, stih 8. Ali Bog pokazuje svoj ljubav prema nama tako što je Krist, dok smo još bili grešnici, umro za nas. Okay? Sad pogledati stih 5, isti poglavlje. Biblija kaže, a nada ne postiđuje jer je ljubav Božja izlevena u našim srcima po Duhu Svetom koji nam je darovan. Jer je Krist dok smo mi još bili nemoćni u pravo vrijeme umro za bezbožnike. Jer jedva bi tko za pravednika umro. Za dobroga bi se možda još netko i odvažio umreti. Ali Bog pokazuje svoj ljubav prema nama tako što je Krist dok smo još bili grešnici umro za nas. To je cijeli kontekst. Sad pogledati Rimljanima 6, poglavlje 23. I Biblija kaže, to je strana 184, jer je plaća za grijeh smrt, a dar Božji je život vječni po Isusu Kristu, Gospodinu našemu. Ja znam, sam već to rekao, ali želim da vi vidite da to je u Bibliji. Okay? Još jedan, poglavlje 10, Rimljanima, stih 9. Biblija kaže, jer ako ustima svojim priznaš Gospodina Isusa i u srcu svome povjeruješ da ga je Bog uskrsnuo od mrtvih, bit ćeš spašen. Onda Biblija kaže, jer se srcem vjeruje za pravednost, a ustima priznaje za spasenje. Jer pismo govori, svaki koji u njega vjeruje neće se postidjeti. Ali nema razlike između Židova i Grka, jer je isti Gospodin sviju, Boga za sve koji ga prizovu. Jer svaki koji prizove ime Gospodnje bit će spašen. Kao sam vam rekao, ja učim hrvatski, ali mislim da bit će spašen nešto sigurno. Ako kažem bit će, to je nešto kao gotovo stvar, bit će. Ne možda, ne kažem možda će biti, to je drugi. Ali ako ja kažem bit ću ovdje u 6 sati sutra, to je gotovo stvar. Ako ja kažem možda će biti ovdje sutra, to je drugi stvar. I on nije rekao možda bit će spašen. Ne, on je rekao bit će. 100%, gotovo. To znači, kad ja sam razumio prije 22-3 godine, kad sam razumio da sam bio grešnik i da ja sam iskrižio Božji zakon, to može reći, prekršio Božji zakon. I onda ja sam razumio da Isus Krist je umro na križu za mene, za Johnny. I kad sam rekao Bogu, dragi Isuse, molim te, spasi mi.
Biblija kaže, bit će spašen. Amen. Bit će, gotovo. Ja sjećam taj dan kad sam to činio. Ja sjećam kad osjećam u srcu moje da ja sam grešni i trebam spasenje i sam okrenuo prema Isusu i taj dan, ja sjećam taj dan. Što Biblija kaže? Bit će spašen. Gotovo. Ne zato što ja sam bio dobar ili ja trudim se da čuvam Božji zakon ili da uzmi sakramente ili da molim Mariju ne. Prizove ime Gospodnje. Bit će spašen. Amen. Nema drugi. Jedini način. Amen. Ja znam za neki ljudi, mi izgleda malo čudno kad idemo van i držimo ove znakovi. Sam izgleda jako čudno, on je velik čovjek, ali on uvijek gleda čudno, to je ok. I Matej, prije 2 tjedna Matej je padao tamo zbog sunce. Ne? Zbog vrućina. On je pao baš i neki čovjek je stao i dao vodu i nešto za njega. Ljudi misle, to je taj, ljudi koji su čudni. Ovi ljudi koje, ja znam oni misli da ljudi su. Ljudi su ljudi ili nešto tako. Ali znaš kaj? Pakao je stvaran mjesto. Postoji pakao. Sam, ti to vjeruješ, ne? Matej, Josh, Xavier, Scott, Vesna? Ja isto. Oni ne vjeruju to. Znaš, ako ja hodim u gradu i ja vidim neki kuću i ima puno dim koji ide od krovje. I ja vidim vatra unutra. I ljudi su unutra, oni živi normalno, kao ništa je unutra. I ja vidim i mislim, da li ja trebam reći njima da kuća ima vatra sad? Ili da ja idem dalje i nije moj brigu. Nije moj brigu. Ili možda ja trebam govoriti njima da postoji vatra tamo. I da opasnost je. Oni ima opasnost. Ako sam dobar čovjek, ja bi trebao vikati. Tvoj kuća ima vatra. Gori, thank you. Gori. Kuća gori. Ili kažem, kuća gori. Možda trebaš ići van. Ok, one ne žele, idem dalje. Ne. Ja mislim da ja bi trebam, kuća gori! Ne? To je normalno, ne? I ako postoji pakao i oni ne vide, možda mi trebamo zdrži ove znakove i kaže, kuća gori! Isus spašava! Ja ne mogu forsirati ove ljudi da ide izvan kuće. Ali ja mogu reći njima da on ima velik problem sad. Razumiješ? I to je što mi, ako vi koji ste spašni, govorim sad. Nadam se da vi razumijete da vraždan gori. Ja sam čuo 1776 godina. Cijeli grad je izgorio, ne? To sam čuo, ja sam čitao to. Mogu te reći, vraždan još uvijek se gori. Ali drugi vatra. I jedan dan, ovi Hrvati, koji misli da su dobri ljudi, i ja mislim da oni jesu dobri, Hrvati jako dobri ljudi. Ja vidim Hrvati, kad idem ovdje u Hrvatsku, ja volim biti tu nego u Mađarsku, bilo kojoj zemlji. Ja stvarno volim Hrvati i oni su dobri ljudi. Najviše puta, ponekad ne, ali najviše puta, najčešće. Ali može biti jako dobri, najbolji ljudi. I još uvijek ide u pakao.
Zato što jedini Isus Krist može spasiti. I mi, kršćani, trebamo ići izvan. I da, neki će misliti da mi smo ludo. Ali vraždan gori. I kršćani, ne samo vraždan, Hrvatska gori. Amerika gori. Mađarska gori. Cijeli svijet, da. I mi kršćani. Znaš zato što mi pomoći ove brata u Thank you, Vesna. Hvala, Vesna. Imamo neki misionar tamo, neki Filipinac. Kako? Filipinac? Dobro. I naša crkva ima ovo zato što mi pomogni taj brat tamo da on može hraniti siromašni. Ne. Ja nisam protiv toga. Razumiješ? Ima siromašni ljudi. Ali crkva nije ovdje da hrani ljudi. Za fizični. Ja nisam protiv. Trebamo imati ljubav. Ok, ja sam za to. Kad možemo. Ali to nije svrha crkva. Znaš zašto mi pomogne ovaj brat? Zato što on je tamo i kaže Filipanci, kako? Filipincima gore. I jedan Isus Krist spašava. Zbog toga mi pomognimo ome. To je ono što on radi tamo. Da on ne može čuti evanđelje Isusa Krista. I ja nadam se za našu crkvu. I to sam rekao moj žena prije i sam razmislio o tome. Mi kao crkva, ne samo Amerikanci, crkva, vražnica, trebamo još više, još jači govori da vraždan gori i jedini Isus Krist spašava. Razumiješ? I nadam se da vi će razumijete i da pomogni nam da govorimo ljudi da vraždan gori i jedini Isus može spasiti. I možda ste ovdje, imamo goste, ja ne poznam vas, možda vi niste čuli da jedini Isus spašava. I možda danas vi možete biti spašen. Ja sjećam kad ja sam bio spašen prije 22 godine. Kad sam razumio da sam grešnik i da trebam da služim paklu i da Isus Krist platio za moje grehe na križu ne polog, nego potpuno. I onda ja sam okrenuo prema Isusu i rekao, Isus, ja sam grešnik, molim te spasi me. I o tom trenutku bio sam spašen. I danas, ako niste, vi možete biti spašen. I onda još jedan stih, brother Sam, još jedan stih, već smo čitali, ali ovako, Otkrivenje 24, samo slušaš, a smrt i pakao bili su bačeni u jezero ognjeno, to je druga smrt, i svaki koje se nije našao zapisan u knjizi života. Danas tvoje ime može biti upišen u knjizi života. Prije 22 godina kad sam bio spašen, Bog je uzeo svoju kemijsku, ne znam ako on ima kemijsku, i on je uzeo knjigu života i kad ja sam rekao, Isuse, spasi me, Johnny Leslie, on je moj. I danas, ako niste spašeni, vi možete biti spašeni. Isus će uzeti, to je samo ilustraciju. Ja ne vjerujem da on ima kemijsku ovako, nebo. Ali Isus može uzeti taj kemijsku i kaže, tvoje ime je u knjizi života. I može biti spašen. Hvala. Isus je rekao, ja sam put, istina i život. Nitko ne dolazi k Otcu osim po meni. Jedini način. Ja to vjerujem. Nadam se da vi vjerujete to. Molim vas, ustanite.